Ova godina je bila čudesna za kanal Dadi, gotovo nevjerojatno koliko vas je odlučilo biti dio naše zajednice. Iskreno hvala što ste nam poklonili svoje povjerenje i što nas gledate iz videa u video. Htio bih vam ovim videom pokazati kroz priču kako je ovaj kanal privukao 4273 pretplatnika u našoj prvoj godini. Mi smo očekivali 1000 pretplatnika nakon prve godine, ali ispostavilo se da smo se podcijenili. U ovom videu ćemo prikazati cijeli proces kako smo to postigli, na šta smo stavili fokus, te otkriti što smo mi sve radili kako bi ovaj kanal eksplodirao u samo godinu dana. Želim naglasiti da nismo imali iskustva sa snimanjem, sa YouTube-om i sa editiranjem videa. I da smo svo vrijeme učili i gledali kako da napredujemo snimajući videa. Neke vjerojatno zanima koliko smo zaradili nakon što smo postavili 54 videa. Evo, pokazat ću vam koliko trenutno piše da je kanal zaradio od početka. Potrebno je minimum 70 eura da bi došlo do isplate, što znači da još nije došlo do isplate. Tu se vidi da smo zaradili oko 61 krunu, što je oko 6 eura. Se sjećaš dana kada sam ti rekao da sam odlučio snimat videa za YouTube i da si mislim kupiti GoPro kameru? Kako si me doživjela? Sjećam se da si došao s posla i da si počeo strastveno pričati o tome što želiš raditi, snimati videa i to jest na YouTube-u. I tako si bio strastveno kod toga i oči su ti se caklile. Mislila sam da ćeš zaplakati u tom trenutku. I onda sam, ono, kad sam vidjela kako pričaš o tome, znala sam da to stvarno želiš raditi, jer te možda nikad nisam tako vidjela. Imao si neku svoju viziju i to si htio prikazati. I definitivno sam ti vjerovala. Znate šta je napravila? Kupila mi uz pomoć obitelji kameru GoPro 7 i na taj način me potaknula i podržala moju ideju. Više nisam imao razloga za izgovor, već sam imao osjećaj da je trebam koristiti. A ovo je taj trenutak koji smo zabilježili kamerom 2019. godine za moje rođendan. U ovoj godini, kao i u svakoj, želimo ljubavi, sreće, radosti, mira i blagostanja, kao i mnogo novaca. U ovoj godini ćeš ostvariti svoje dugo sanjane snove i to ti mi želimo. Dada, Boki, Lili, Slavica, Čikli, Marko, Željko i baka i deda i mona i... Tebe ću zapostaviti. Sad ću samo snimati. Evo, hvala vam svima. Hvala lijepo. Ono što nitko ne zna, prije nego što sam uopće počeo otvarati taj rođendanski poklon, Aleksandra me pitala da li me smije snimati. Jer kako ona zna od prije, ja se niti ne volim slikati. A sad sam se odjednom odlučio da ću se snimati za YouTube. Nije mi bilo lako donijeti odluku da se opustim u snimanje. A evo i razloga zašto. Ja kad znam za sebe, imam jedno uvjerenje koje vučem sa sobom cijeli život, a to je nisam dovoljno dobar. Samim time imao sam strah da uopće počnem sa snimanjem, jer šta će drugi reći. Ali rekao sam sam sebi, ako ne krenem, znam da ću zažaliti kasnije u životu da nisam niti probao. I tako snimio sam prvi video 11 koraka kako biti produktivniji. I mogu reći, nakon prvog videa sam osjetio takvo olakšanje jer sam bio zadovoljan kako se to zajedno prošlo. Kasnije ću se vratiti na cijelu analizu kanala kroz cijelu godinu, samo da podijelim sa vama još vrijednih informacija. Istraživao sam po ostalim kanalima koji imaju puno više pretplatnika i saznao da kod svih najteži početak i ostvarivanje 1000 pretplatnika. To je iz razloga jer se novi kreator na ovoj platformi mora nametnuti sa svojim sadržajem koja nudi razne mogućnosti za kreatore, a i za gledaoce. E baš kad smo kod toga, želio bih reći kako je najvažnije od svega gledaoc ili publika. Mi kao kreatori, mi nismo TV da namećemo svoj program. Sada se sve promijenilo, sada gledaoc bira šta će konzumirati. Svaki kreator, tako i mi, moramo donijeti odluku o čemu želimo raditi videa, te staviti naglasak šta će gledaoc dobiti sa sadržajem koji prikazujemo u videu.
da li gledalac odlazi nakon videa zadovoljan ili nezadovoljan, što automatski rezultira time da li će se ta osoba vratiti i gledati još sadržaja sa kanala. Uočio sam jednu grešku što mnogi youtuberi rade, a to je fokus na novac ili zaradu, te kako će skupiti nove pretplatnike. Mi smo napravili drugčiju taktiku, a to je staviti fokus na postojeće pretplatnike, odnosno publiku koja nas prati. Ako ispunjavamo njihovo očekivanje i razlog zašto su se pretplatili, dugoročno ostvarit ćemo bolje rezultate, a kasnije će i novi pretplatnici sami po sebi doći. Možda ste primijetili da sam prestao govoriti kroz video zapise, označite ovaj video zapis sa sviđa mi se, što je rezultiralo time da kroz postotak imamo puno više vaših ocjena. Ocjene su važne iz razloga jer onda algoritam YouTube-a prepozna sadržaj kao interesantan, te ga širi daljnjim korisnicima. Kažem interesantan jer YouTube gleda kao sviđa mi se i ne sviđa mi se kao jednu ocjenu i što ima više ocjena, to znači da je sadržaj zanimljiviji. Sa druge strane, pretplatite se na kanal, počeo sam govoriti svaki treći, četvrti video kada vidim da je prikladno to reći. Zašto sam prestao govoriti pretplatite se ili ostavite oznaku sviđa mi se? Jer nakon tih izgovorenih riječi primijetio sam da gledanost opada, što znači da gledaoci napuštaju video zapis. Jer je to na neki način smeta. Zato jer je to izlizano i naporno za gledalce. Ako im se video sviđa, sami će ga ocijeniti. To tako funkcionira za nas, što ne znači da će tako funkcionirati i za ostale kanale. Nama je važnije da gledalac ostane duže za vrijeme video zapisa, nego da ih otjeramo sa navođenjem da se pretplate ili da kliknu sviđa mi se. Jer ako gledalac ostaje duže na video zapisu, algoritam YouTube-a to prepozna kao zanimljiv video zapis i samim time će početi širiti naš video zapis ostalim gledalcima. Statistike koje spominje Nick Nimin u svojem videu su zapanjujuće. Ali jedna statistika mi je upala u oko i baš želim s vama podijeliti. On kaže kako u prosjeku analize od 3,5 milijuna youtubera potrebno je uploadati oko 152 videa da bi se doseglo između 1000 i 10.000 pretplatnika. Ta brojka je toliko visoka zato što neki kreatori ne razmišljaju na način da trebaju svakim videom dati kvalitetan sadržaj koji na neki način služe gledalcu. Što više besplatnih informacija ili rješenja ponudimo u određenoj grupi, to više ljudi ćemo privući da nas prate. Kod ideja za video ključne su tri stvari. Sadržaj o kojem pričamo, te kakav problem nekome rješavamo u tom videu. Naslov videa, te thumbnail, to je slika koja privlači pozornost na video. Što su bolje te tri stvari povezane, to će biti bolji rezultat videa. Samo jedno od toga ako nije pogođeno, video neće postići zadovoljavajuću gledanost. Jedan od najboljih načina da naučimo kako praviti bolji sadržaj, thumbnail i naslov, je odlazak na YouTube kanale onih koji su vam recimo uzor i vidimo kako oni to rade. Ne mislim da ih kopiramo, već da vidimo razlog uspjeha na njihovom kanalu, te sami na svoj jedinstveni način pokušamo to primijeniti. Meni se sviđa Matt Davila i njegov stil i izazove koje radi, pa sam rekao da ja nešto od toga želim probati, ali na svoj neki način. Veoma je važno biti svoj, iskren i ljubazan sa publikom jer na kraju publika bira da li će se vratiti na naš kanal ili će nas zaobići. I sad je vrijeme da vas odvedem u analitičke vode koje ja osobno obožavam, da vam pokažem neke stvari. Ja sam na neki način detaljno bilježio svoj proces kako bi vidio šta funkcionira, a šta ne. Krenuo sam sa videima pomaganja ljudima te prirodi kroz priču o očuvanju okoliša, ali to ljude ne zanima. Ali nema veze, vratit ću se ja na to na neki zanimljiviji način. Sad smo stavili samo prvih 3 mjeseca da vidimo šta se događalo. Znači, kad smo uploadali tu 11 koraka kako biti produktivniji, imali smo 183 poglede i onda to padne na dnevno 9-10 pogleda. Staviš video 100 pogleda i tako pomalo, ništa se ne događa. Onda sam primijetio da u Njemačkoj Damir Lenart priča o prihodima i troškovima života. Upalila mi se lampica i vidio sam da u Švedskoj to niko nije napravio. Rekao sam si, razumijem financije, pa bi mogao ja to izvesti. I tako napravio sam svoj prvi video o našim prihodima, koji je privatan, a to ljude zanima. U njemu smo iskreno iznijeli sve brojke i samim time sa vremenom video se pokazao uspješan. To mi je bio znak šta ljudi žele, pa sam napravio još jedan. Sve što bi trebali znati prije dolaska u Švedsku. I to je bio prvi video koji je privukao u jednom danu 1000 pogleda i 16 pretplatnika. Ali onda sam našao način da svoja videa o Švedskoj podijelim u Facebook grupama koja su zainteresirana za Švedsku. I u tim grupama je puno ljudi koji tu već žive, a i onih koji namjeravaju doći.
pa je neke osobe takav sadržaj zanimao. I to je zaista pomoglo kanalu da se pokrene. Kasnije Aleksandra pristala da zajedno snimu video o našim početničkim greškama, te se taj video u ono vrijeme pokazao kao najuspješniji. Zato što ljude općenito interesiraju nečije greške. I rekao sam ok, ima jako malo videa o Švedskoj, pokazala se zainteresiranost, ja sam imao iskustva koje mogu podijeliti, tako da sam se odlučio da krenem u tom pravcu. Kao što ste vidjeli, skoro svaki video pričamo o vlastitom iskustvu, šta se nama desilo, te je to mnogima pomoglo na neki način. A neke jednostavno zanimalo kako izgleda život u Švedskoj. Jedan video se pokazao iznimno dobar, a to je kad sam opisao svoj posao i prikazao kako to izgleda. Te je postigao, ovdje vidimo 92.700 pogleda u ovom trenutku, te samo kroz taj video se preplatilo 1500 preplatnika, što je iznimno dobar rezultat za jedan video. Te do danas smo snimili preko 20 videa koji se tiču informacija o Švedskoj i svi su smješteni u listu info o Švedskoj. Tako da svakoga koga zanima samo ta videa, može se kliknuti na listu i gledati po volji ono što je interesantno. Ono što vam nisam rekao je vrijeme koje provedem snimajući i pripremajući se za svaki video. Možda će vam zvučati previše, ali meni u prosjeku treba 20 sati da sve to napravim. Ima jako puno toga što treba podesiti i nakon samog uploadanja videa na YouTube, a jedna od ključnih stvari su hashtagovi. Naprimjer, kad upišete život u Švedskoj ili Švedska ili Dadi, vrlo je vjerojatno da će jedan od naših videa biti u top 5 kod pretraživanja na YouTube. Nakon svega, ono što mi najviše vremena oduzima su titlovi. Naša videa preko 90% imaju titlove na hrvatskom, engleskom i španjolskom jeziku. Kod dužih videa postavljanje prijevoda mi nekad oduzme i do 4 sata po svakom videu. Jedna mi osoba komentirala kako je zahvalna što postavljam titlove jer je rekla da ne čuje. U tom trenutku sam znao da se isplatio sav taj trud jer znam da na neki način će nekom uvijek koristiti. Meni je drago da možemo pomoći na neki način kroz naša videa. A s druge strane se nadam da ćemo jednog dana moći nešto od toga i zaraditi kako bi se mogli pokriti neki troškovi našeg života, a samim time bi se stvorila mogućnost da dam otkaz na ovom poslu kojeg moram priznati više ne volim. Trenutno me puno više usrećuje radeći videa za vas, dragi ljudi. Hvala vam što ste ostali do kraja, tu možete vidjeti još videa u YouTube-u i vidimo se u sljedećem videu.